U Slavonskom Brodu dugo nije bilo niti jednog kružnog toka. Sada se u nekoliko godina izgradilo njih nekoliko i to čini se nekim vozačima predstavlja probleme, a mnogi jednostavno ignoriraju pravila. Vozili prije kroz njega ili ne, već ono što se nauči u autoškoli dovoljno je da u praksi ne bi bilo zabune. Možemo reći čak i nema jednostavnijeg pravila. Sam ulazak u kružni tok bez pokazivača smjera, a izlazak sa pokazivačem, kojim pa naravno desnim. A to u istinu jednostavno pravilo, niti u praksi nije ništa kompliciranije. Prilazimo samom kružnom toku, koliko nema nikoga, bez pokazivača smjera u njega se uključujemo i kod izlaska s desnim pokazivačom izađemo. No mnogi vozači upravo tu posljednju radnju ignoriraju. Izlazak iz kružnog toka bez uključenog desnog žmigavca najčešće je prometni prekršaj. Iako po svojoj prirodi nije uzročnik prometnih nesreća, nego više odraz prometne nekulture. Opasniji su vozači koji u kružni tok ulaze s desnim pokazivačem i s njim nastave voziti kroz kružni tok. Naime, upaljen desni pokazivač prilikom ulaska može biti koristan samo u jednoj situaciji. Ako izlazimo odmah na prvom izlasku, nije greška dati odmah taj desni, jer pri ulasku u kružni tok nemamo vremena iskretati i davati pokazivače. Veoma često, pošto su mali kružni tokovi, nema ni vremena dati taj desni. Zato ga je bolje odmah možete najaviti da se zna da ćemo odmah izaći van. U tom slučaju vozač koji čeka kako bi se na tom mjestu uključio u kružni tok, tu radnju može odmah i napraviti, pa se njime brže prometuje, što je i poanta ovakve vrste raskrižja. Možda da bi dali do znanja drugim vozačima da se ne uključuju, dolazi do jednog od apsurdnijih prekršaja. Gotovo svakodnevno moguće je primijetiti da dio vozača kroz kružni tok vozi s upaljenim lijevim pokazivačem. Teško je odgonetnuti otkud takva ideja jer prometni propisi nikada nisu predviđali. Oduzimanje prednosti prilikom ulaska vozilu koje već prometuje kružnim tokom također je jedan od prekršaja. Stoga policija u posljednje vrijeme pokušava malo promijeniti loše navike brodskih vozača. Što se tiče toga, policija će i u tom dijelu još uvijek pojačano postupati i nadzirati ukoliko se vozači ne pridržavaju, odnosno ukoliko krše prometne propise, sankcionirat će takve radnje. Potencijalno opasne situacije su biciklističke staze neposredno uz kružni tok. Pa mi u autoškoli jako dobro tu moramo paziti i pripremati naše kandidate. Problem je što su te biciklističke staze okomito na naš izlazak, pa jako brzo dolaze biciklisti, pa stvarno trebamo dobro paziti, šire malo gledati. U svakom slučaju, puno opreza pratiti pri izlasku, znači osim što pratimo pri ulasku, i pri izlasku pratiti lijevo i desno da ne bi slučajno došlo do kontakta. Manje opasne su situacije koje se svakodnevno događaju uglavnom na manjim kružnim tokovima u gradu, poput ove kod Male crkve, gdje vozači koji dolaze sa sjevera nerijetko čekaju vozače iz smjera istoka umjesto da se uključe u kružni tok. Neki još uvijek na takvim raskrižjima voze uz naviku o prednosti prolaska, a neki se jednostavno ne navikavaju na novi način prometovanja. Pa jedna od situacija je što prije nije bilo kružnih tokova, a sad je tendencija i kod nas, evo već je 7-8 kružnih tokova u gradu. Mnogi nisu vozili nikad u kružnom toku, ni u autoškolu, nikad. Međutim, samo da pogledaju malo, da stanu sa strane, da vide kako to ostali vozači radi, naučilo bi se lagano. Posebice prvo, jedino i osnovno pravilo, pa ćemo ga za kraj još jednom ponoviti. Propustiti vozila koja su u kružnom toku, u njega ući bez pokazivača smjera, a kod izlaska uključiti desni. Zanadati se da će se s vremenom podići razina poznavanja propisa, a smanjiti prekršaj i prometna nekultura.